U Las Vegasu zasjale su neke nove zvijezde, Ultrabook prijenosnici. Oni spajaju najbolje od tableta i stolnog računala, tanki su, lagani i lijepi, a u sebi nose svu snagu pravog računala, kao i tipkovnicu. Što tanje to bolje, ove godine vrijedi i za televizore. U nekoliko milimetara ekrana skriva se novi trend. Mnoge kompanije i dalje pokušavaju s 3D televizorima, ali očito je da korisnici žele nešto drugo. Žele na televizoru imati pristup internetu i aplikacijama. Princip sve i sada stiže i na igrače konzole. Da bi ih se kontroliralo, više nisu potrebni plastični upravljači, već samo glas. Video. Igre. Glazba. Tableti više nisu novost, ali njihove inovativne primjene itekako jesu. Prije nego kupimo neki proizvod, recimo CD, u proširenoj stvarnosti možemo vidjeti što sadrži, pa čak i poslušati pjesme. Lakše ih je uz tehnologiju i odsvirati, pa jedina muka koja trgovcima ostaje je tko će sve ovo htjeti kupiti.